Još jedanput razgovaramo o razdjelnicima. Ajmo stvari postaviti ovako. Hrvatska, Rumunjska, Bugarska i Slovenija imaju obvezu ugradnje razdjelnika. S druge strane, Švedska, Finska, Velika Britanija i Malta odbile su takvo što. Plus i minus, rekli bi. Plus i minus u još jednoj stvari zanimljive među ovim zemljama. Indeks korupcije u ovim zemljama koje su prihvatile uvođenje razdjelnika je puno veći od ovih koje su to odbile učiniti. Možda ne znači ništa, možda je samo znakovito, kao što je znakoviti podatak da je država Hrvatska samo 0,2% uštede postigla ovim potezom u potrošnji energije. Koliko su uštedjeli građani, pokušat ćemo saznati u emisiji koja slijedi, ali nakon reportaže kolegice Ksenije Foretić. Grijanje preko toplane mnogim je stanarima donijelo i probleme zakonskim propisom o obaveznoj ugradnji razdjelnika topline. Ovaj sustav trebao je omogućiti da svatko plaća onoliko koliko i potroši. Nakon gotovo 2 godine stanari imaju posve drukčije iskustva. Moje iskustvo glede razdjelnika je totalno negativno. Znači, dok nisu bili razdjelnici ugrađeni, temperatura je bila uglavnom 23 i više stupnja. I računi nikad nisu bili veći od 500 kuna. Međutim, ugradnjom razdjelnika, prvi mjesec odmah nakon što su ugrađeni razdjelnici, došao mi je račun 600 kuna i onda sam rekao, ok, idemo malo uštediti, stavit ćemo do 22 temperaturu. Do 22 temperatura, tako je bila godinu dana i nakon toga pojavljuju mi se gljivice, dijete mi ima respiratornih problema, tako da recimo gljivice ne mogu biti u stanu gdje je takav problem. Kad sam shvatio da štedit ne mogu, sada ovaj prvi mjesec koji sam stavio na maksimum grijanje da bi imao 23 u stanu, očekujem račun od 800 kuna. Znači, moj stan je zadnji u nizu sa zapadne strane. Sa zapadne strane, znači, nemam nikoga i ovojnica zgrade nije stavljena nova, znači nema fasade. Ispod mene, ispod i iznad mene su stanari, tako da znači samo zapadni zid gdje su mi se pojavio plijesanj je zid gdje je vanjski zid. Ugradnjom termostatskih ventila i razdjelnika ljudi su počeli šparati. Jednostavno objekat ko objekat se je ohladio cca za 5-6 stupnjeva i automatski nam je hladnije nama, pogotovo nama koji smo zadnji katovi, prvi katovi, istureni, poslovni prostori, više manje, ne? I mi u biti više plaćamo, a manje se grijemo. S tim da je mi smo stalno otvoreni na maksimalno, nam je termostatski ventil otvoren i ne možemo iznad 21,5, 22 ne možemo nikak postići temperaturu u stanu. Rezultati nakon 2 godine su za nas koji imamo stanove izvučene, znači koji nisu zaštićeni, su pojava vlage i gljivica po tim ćoškovima, kutevima, ne? Što mi predlažemo? Mi predlažemo najbolje da se vratimo natrag po kvadratu, da se plaća grijanje kak se i prije plaćalo, ne? Po meni najveći problem je što znači netko tko je donio te razdjelnike da se ugrađuju, nije sistematski pristupio, znači napravio studiju što oni mogu učiniti. Dok se to ne napravi, neka se vrati po kvadratu, po prijašnjem sistemu, dok se ne napravi kvalitetno rješenje. Jer ja, ako sam krajnji potrošač, ja imam pravo odabrati što će se kod mene ugraditi. Međutim, to sad nemam pravo. Sada su mi rekli, ako ne ugradiš dobit ćeš kaznu i samo sam ih zato ugradio da poštujem hrvatski zakon. Međutim, za mene hrvatski zakon u ovakvom obliku nije realan jer to ljudi mnogi ne mogu platiti i ljudi u strahu zavrću radijatore i događa se masovno pothlađivanje zgrada koje će dugoročno proizvoditi mnogima gljivice i vlagu i plijesanj u stanju. Kao smo vidjeli, da vam predstavim i moje jutrošnje goste. Gospođa Ljiljana Mrkonjić iz Udruge Razdjelnici, dobro jutro, dobrodošli. Gospodin državni tajnik u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike Ante Čikotić, dobro jutro i vama. I gospodin Milan Jokić, tajnik Hrvatske udruge stanara i suvlasnika zgrada. Dobro jutro, dobrodošli. Prvo pitanje, gospodine državni tajniče, vama. Dosta smo vas ostavili na miru. Najprije da vam se zahvalim što ste došli, jer sve mi je čudno jeste vi ili hologram. Neki dan je kolegica nabrajala 5 minuta institucije koje su odbile poslati svog predstavnika. Vrući krumpir koji zapravo od prije par mjeseci, od kad ste državni tajnik, morate
rješavati? Imate li konačno rješenje što će se dogoditi sa tim nesretnim razdjelnicima, kako će se obračunavati potrošak toplinske energije? Da, pa evo, znači mi smo ušli u proces celokupnog reforme toplinarstva, znači toplinska energija za grijanje prostora nam je tema od samog izvora, znači do distribucije podstanica primara, sekundara pa sve do radijatora i na kraju razdjelnika, znači to sagledavamo kao jedan cjeloviti proces jer jedino tako možemo riješiti, a ne parcijalno kao što su prethodne vlade bez analiza i efekata učinaka išle preko koljena lomiti i evo u ovom prilogu prethodnom smo vidjeli rezultate rada takvoga promišljanja. Da. Problem postoji. Problem treba riješiti. Dolaze preveliki računi i onima koji imaju razdjelnike i onima koji nemaju razdjelnike. Da ne spominjem, gospođa Begović nas je zvala neki dan, ona ima samo 2 radijatora u stanu od 50 kvadrata, račun joj je 700 kuna, nedaleko tu od nas. Što udruga vaša može učiniti po ovom pitanju? Da se ljudima pomogne sad kad im pomoć treba, kad treba platiti te velike račune? Osnovni je problem s razdjelnicima što razdjelnik nije mjerni instrument. To svi potrošači moraju znati. Razdjelnik nije u mogućnosti ispuniti svoju prvu i osnovnu zadaću koja mu je namijenjena, a to je da točno izmjeri potrošnju jednog potrošača. Otuda i svi ti brojni i pusti pravilnici, izmjene pravilnika i sve to zapravo pokušaj da se na neki način ispegla taj račun koji proizvede razdjelnik i da se on svede na nekakvu podnošljivu mjeru. Ono što smo mi tražili kao udruga od Vlade Republike Hrvatske je da, osim što smo tražili da ukine apsolutno obavezu ugradnje razdjelnika, tražili smo i da se ukine svaki oblik kažnjavanja za neugradnju. Ne samo ove mandatne kazne od 10 do 50... Gospodin Čikotić klima glavom, dakle neće se... Da, neće se dobro. Kazna je više struko veće od same ugradnje. Da. I to mijenjamo. Kazna je i taj korektivni faktor kojeg plaćaju stanari koji nisu ugradili razdjelnike, ako je cijela zgrada ugradila. Znači, stanar plaća dvostruku kvadraturu stana od one što u stvari ima. I to je isto oblik kažnjavanja i tražili smo da se to smjesta ukine, isto tako tražili smo da se olakša izdvajanje iz sustava onome stanaru koji to žele. Gospodine Jokić, vaša udruga nema samo ovaj problem, ne bavi se samo ovim problemom i energetska obnova zgrada je na tapeti, slijedi. Što vi pokušavate učiniti da se situacija sredi? Primjeri, gospodin Čikotić je pokazao, izgleda ministarstvo jako dobru namjeru da se stvar posloži kako treba. Da, na kraju ove dvije uvodne priče ja moram kazati da smo mi proživjeli ovu kataklizmu koja je nastupila nakon obaveze ugradnje razdjelnika, gdje smo u zgradama doživljavali apsurdne činjenice koje nisu tako javno prikazivane, a to je da u jednom neboderu od 158 stanova sam bio u stanu gdje čovjek platio 280 kuna, samo nekoliko katova iznad njega račun je imao 4 ili 5 tisuća kuna. To nas je odmah upozorilo na jedan sustav koji jednostavno neko je pripremio, odradio i postavio na način samo da dođe do zarade, do profita, a kako će biti stanari... Ja sam spomenuo u uvodu zapravo sa Facebook stranice udruge gospođe Mrkonjić tu indeks korupcije u zemljama koje imaju i koje nemaju. Ne slučajno. Dakle, meni isto to od početka samog mirisalo na nekakvu brzu distribuciju i prodaju tih nesretnih razdjelnika za koje prvo objašnjenje vašeg, zapravo drugačije se zvalo onda ministarstvo, pisalo da bi trebalo pokrenuti domaću proizvodnju. Ne znam da li mi proizvodimo razdjelnike, svi su uvezeni. Vjerojatno su bili uvezeni godinu dana prije nego što je pravilnik donesen. Stjecajem okolnosti mi smo imali, odnosno još imamo nekih proizvoda, baš jedan od naših savjetnika iz firme, da čak prije, za vrijeme bivše države da se već počelo sa tim, no to je zanemarano, to je ostalo negdje, nije dobilo mjesto ni na prostoru planiranja, ni na tržištu. Zašto? Zato što možda je trebalo nešto u to još uložiti da se usavrši, ali nažalost ostalo je na nekoj razini koja će možda se
jednog dana potencira da se vrati, da se probudi, odnosno da se prilagodi sadašnjem trenutku. Gospodine, oprostite, U gospođo. Hrvatskoj nema proizvodnje razdjelnika, niti ikakve od tih oprema koje se ugrađuju. I ja moram reći da se razdjelnici u Hrvatskoj ugrađuju puno dulje nego što je zakon. Ugrađuju se još od 2003. Znači, ugradnja je išla vrlo polako i sporo dok nije zakon donesen. A onda kad je 2013. donesen zakon, onda su svim tim firmama prodaje skočile i po Nekoliko tisuća puta. Nekoliko tisuća puta. Gospodine Čiketiću, vi ste najavili dakle, skeniranje cijele situacije, cijelog procesa. Kad se može očekivati neko rješenje i na koji način ćete sanirati, da tako kažem, štetu koja nastaje cijelom procesu? Znači, manje je važno da li se proizvode ili ne proizvode i gdje se proizvode. Nama je najvažnija toplinska ugodnost i ne smanjivanje toplinske ugodnosti na uštrb cijene, a to možemo jedino postići znači, cjelovitim pristupom. Mi smo uložili dodatne napore da apliciramo iz europskih fondova i tu smo odmah bacili u 5. brzinu i izolacija ovojnice, stolarije, prozora i strojarskih instalacija. Mi želimo kroz novi okvir, ne da želimo nego radimo, da se napravi pravilnik ugradnje opreme i da se kroz kvalitetan nadzor to znači provodi i nadzire što do sada nije bio slučaj. Znači, od samih podstanica gdje želimo napraviti tipske projekte kako bi se što brže išlo u modernizaciju, do pravilnika o ugradnji opreme koja je iznimno važna kako bi se to na ispravan način uvelo, poslije i obračunalo, ali ono što je najvažnije, mi sad smo u procesu ekonomske analize isplativosti ugradnje razdjelnika koja će nam definirati da li su oni kao rješenje potrebni da se nametnu ili možemo prepustiti građanima na izbor. Pitanje nije za vas vjerojatno, ali nije li ta analiza trebala biti napravljena prije nego što su oni uvedeni? Trebala je biti, naravno. I neke zemlje, mi smo pažljivo pratili iskustva drugih zemalja i to nam je bilo jedino najlogičnije. Da vidimo tehnički ispravno što je prethodna vlada s ministrom Paninićem i donijela i sada idemo u ovaj proces ekonomske isplativosti kako bi mogli onda prezentirati građanima i to će biti u skoro vrijeme, nadam se kroz mjesec dana, gdje ćemo onda prezentirati javnosti tu analizu, jer mi želimo donositi odluke na temelju podloga i želimo uključiti svu javnost, a mi ćemo izraditi i pravilnike nove o raspodjeli to, tako da u sljedećoj sezoni zasigurno će biti manje pritužbi i želimo komunicirati sa građanima ne na način da smanjuju svoju ugodnost toplinsku, nego da znači smanje potrošnju toplinske energije kroz energetsku učinkovitost. Hvala lijepa. Za sad evo svjetla na kraju tunela, sad će možda pitanja vaša biti malo blaža. Slušamo vas svejedno. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, evo probat ću biti brza, imam 3 radijatora, 2 su stalno na zvjezdici, 1 je na trojici, dobila sam račun na 500 kuna. Susjeda je bila odsutna 15 dana, svi su radijatori bili zatvoreni, dobila je 50 kuna veći iznos od druge susjede koja je cijeli mjesec se grijala. I samo me još zanima, pošto se ne razumijem u to, jedni mi kaže ovako, jedni onako. Kad su radijatori zatvoreni u stanu, a grijemo se na drugi način, recimo na struju, pa je toplo u stanu, da li se to pokazuje na radijatorima ili ne? Pretpostavljam jako laik, pretpostavljam da kradete toplinu od drugih stanova, pod navodnicima kradete, ali znaju moji gosti. Još jedno pitanje pa ćemo odgovoriti, slušamo vas. Dobro jutro. Izvolite. Zovem iz Velike Gorice, koja ima jako veliki problem sa grijanjem općenito, a od kad su uvedeni razdjelnici još je gore. Jer, kao što je gospodin rekao, sad malo prije trebalo građane pitati za mišljenje. Nas niko ništa nije pitao, bilo je samo do kraja godine morate imati razdjelnike. Naravno, mi smo to stavili, prije nismo mogli smanjiti grijanje i na 3 radijatora u najvećoj zimi smo imali oko maksimum 500 kuna na recimo 45 kvadrata. Sada je to oko 700 kuna. A radi jedan radijator na 3, to je samo jedan slučaj kod mene, svi susjedi su jako ljuti jer ono što ste u prijašnjim emisijama govorili da nije provedeno nikakvo istraživanje, što je užasno jer neki ljudi nemaju nove prozore i to je problem. Znači ne može se tako nešto raditi. Da, gubi se toplina. Shvatili smo, gospođo, vaš problem. Evo da pokušamo odgovoriti, gospodine Jokiću.
Evo, kad je Velika Gorica u pitanju, oni imaju jedan veliki problem, oni imaju energent lako gorivo. Znači, to je ono što se nastoji izbjeći, oni nemaju plin kao što bi trebao biti jeftiniji način. Druga stvar, i vjerojatno i kod njih, je takav sustav koji nije dovoljno dobro kvalitetno izbalansiran, a u najčešće situacija, ako nisu svi ugradili, onda neko drži otvorene prozore. A recite, ovaj primjer sa ovim stanom koji se ne grije uopće, a 50 kuna veći račun od stana koji se grije, to je... Vidite što je sada, ako se ide na rješavanje ovoga problema, zgrada se grije kao cjelina. Znači, toplinska energija se unutar zgrade preraspodijeli. Tu nema izolacija takvih da iz jedne prostorije ne prelazi u drugu i dobivamo negdje optimalne uvjete da u takvim stanovima koji nemaju uključen sustav grijanja je negdje oko 15 do 16 stupnjeva temperatura. Dalje se oni dogrijavaju sa svojim načinom, ili strujom, ili na drva i tako. Ali tih 15-16 netko potroši, neko mora platiti. To je trošak koji se onda raspoređuje na one koji imaju te mjerne uređaje. Ali je činjenica i to da ovi koji dogrijavaju, oni dio opet topline nadopunjavaju taj kapacitet. Zaista ovdje treba vrlo kvalitetno pristupiti, stručno pristupiti i naći rješenje po kojem će se pokazati praksa kao što sada imamo najnovije dvije, zato i jesam ovdje, jer smatram da je konačno vrijeme da možemo dati neki doprinos. Imamo dvije zgrade u Rijeci gdje je upravo uz kvalitetno postavljanje razdjelnika, uz kvalitetan pristup izračuni svih parametara došlo da se i do 30% ušteda bez ovojnice dobila. Vi ste teli, gospođo Mrkonjić? Da, ja sam najprije bih htjela izraziti zahvalnost gospodinu Čikotiću i vladi koja je uopće nas pozvala na pregovore i koja je uvažila naše zahtjeve na tim pregovorima. Ja sam tom prilikom rekla da ne trebamo mi Hrvati otkrivati toplu vodu. Sad samo naprosto trebamo pogledati što su druge države učinile. I te države, spomenuli ste Švedsku i Finsku, one su svoje studije objavile nakon što je Hrvatska donijela zakon 2015. U tim studijama piše da je ulaganje u individualno mjerenje potrošnje energije po stanovima, dakle i kalorimetri i razdjelnici, pogotovo tako piše u švedskoj studiji, da donose toliko visoke troškove, da te troškove nikako nije moguće opravdati mogućim uštedama. Jer ako stanari spuste temperaturu za 1 stupanj, što je realno za očekivati, onda su uštede toliko male da se to ne može financijski ni ekonomski nikako opravdati. A zahtjev za većom uštedom, znači da se veća ušteda od 10% zadonosi više štete nego koristi. Jer to su onda posljedice te po zdravlje, posljedice po komfor, posljedice po kvalitetu i u konačnici vrijednost nekretnine. Gospodine Čikotiću, vi, kako bi to rekao u žargonu, peglate, zapravo popravljate stvar koja je postavljena loše. Neće vaše ministarstvo vjerojatno voditi računa o šteti koja je nastala? Pa mi želimo minimalizirati štetu. Ja ne želim biti taj koji će peglati probleme. Mi cjelokupno toplinarstvo gledamo kao priliku iz koje će iz jedne negativne priče postati pozitivna. Ja sam osobno uhvatio za uzde sve institucije koji su na raspolaganju kao državi i državne tvrtke i zajedno smo ih sjeli za stol i na dnevnoj, tjednoj bazi ih prisiljavamo da proaktivnije krenu u rješavanje problema. Dao sam da se izradi mapa geotermalnih izvora topline u Hrvatskoj koja može biti podrška centralnom grijanju kotlovnica i toplana. To misli na sjeverozapadnu Hrvatsku i Slavoniju. Znači, idemo u taj proces borbe za svaki kilovat sat. Znači, od zamjene toplovoda, vrelovoda koji ćemo sufinancirati iz Europske unije do obnove fasada. I taj proces je nepovratan. Mi smo krenuli u taj proces i ja se nadam da uz političku podršku, uz državne tvrtke, uz toplane, da moramo svi upregnuti se zajedno i evo ja ovim putem i pozivam građane da dodatno vrše pritisak na institucije jer mi moramo jednostavno ovaj golemi problem riješiti
cjelovito. Ja mislim da sam vas htio pitati, ali sam krivo postavio očigledno pitanje. Zanimalo me, neko drugo ministarstvo će se morati i To je pitanje političke odgovornosti. Da li će se baviti s ovim što su računi preveliki? Ljudi su platili te račune. Ja u tom ovom smislu ministarstvu sam suočen sa čitavom niz odluka, ne samo iz toplinarstva, nego iz područja nafte, iz područja plina, iz područja obnovljivih izvora energije. Nažalost, uz političku odgovornost treba vidjeti i ostale odgovornosti, ali to nije na mom ministarstvu, nego na drugim institucijama. I u sljedećem periodu ćemo samo rješavati te probleme uz ove stvari koje se tiču energetske strategije. Moramo, kako se kaže, otvoriti sve frontove i krenuti sa svim institucijama. Evo za kraj jedna minutica, još jedno vaše pitanje. Halo, slušamo vas. Halo? Slušamo vas, izvolite. Halo, evo ja zovem iz Velike Gorice i evo slušam vas i iznenađena sam da niko od vas nije spomenuo formulu za obračun grijanja, budući da se zna da je ta formula, kako su uvedeni razdjelnici, vrlo nepravedna i nepoštena. Stvar je u formuli. Resorni ministar iz prošlog mandata je na veliko govorio... Gospođo, morat ću vas prekinuti jer imamo malo vremena. Shvatili smo i gospodin Čikotić je najavio promjenu toga, a evo gospodin Jokić ima kratko. Ja sam htio kazati da formula koja je pokazala pozitivne rezultate kod nas je upravo kreacija firme koja je to radila, jer nije uzeta iz pravilnika, nije iz ničega. Uzimani su parametri koji su nužno potrebni, radijatori, vertikalne cijevi, propusnost, pozicija stana i sve, tako da smo dobili omjer 1:4. Znači, onaj koji najmanje troši energiju, koji je tako reći na apsolutnoj nuli, on je jedinica, a ovaj koji je najviše, on je 4 dobio. A prije smo imali u slučaju Rastočina tog nevodera 1:26. Molim vas, ovaj ima 200 kuna, a ovaj ima 5000 kuna. Tu smo sada uspjeli negdje nešto napraviti i ako ocijeni se u nadležnom ministarstvu da je to korisno i pozitivno, mi ćemo se staviti na raspolaganje, odnosno naši savjetnici, da pomognu, opet kažem i moram istaknuti ovo što je i gospođa kazala, ne bi trebalo biti neka posebna prisila i pretnja kaznama, nego ljudi bi trebali prepoznati isplativost ovoga svega. To bi bilo dobro i da se samo osvrne na Švedsku i ovi gore, oni jesu ukinuli to sve, ali su stavili senzore. Ukoliko neko otvori prozor, automatski im prestaje grijanje. Tako da uzeli su oni mjere za smanjenje potrošnje. Hvala vam lijepa svima. Ja se nadam da je ovo zadnja emisija na temu razdjelnika. Tako ste obećali, gospodine Čikotić. Hvala lijepa vama, poštovani gledatelji. Do sutra i jednog novog problema. Lijepi pozdravi.